Upravu za indirektno oporezivanje BiH nikako da mimoiđu afere, umjesto da je tema dana sjednice upravnog odbora bila budžet uprave i prikupljanje indirektnih poreza, tema dana ponovo je kriminal u ovoj instituciji. Tužilaštvo BiH podiglo je optužnicu protiv Ćamila Haračića, Kate Bubalović i Dragice Žugić iz Tuzle zbog sumnje da su omogućili nezakonit povrat PDV-a u iznosu od 800.000 maraka. Predsjedavajući upravnog odbora uprave Nikola Špirić, kojeg su pojedini mediji posljednjih nekoliko dana dovodili u direktnu vezu sa svjedočenjem Kemala Čauševića o kriminalu u upravi, tvrdi da je stav uprave da pravosuđe treba da radi svoj posao. Uprava je jedan glomazan aparat koja zapošlja mnogo ljudi, nema idealne situacije. Ja pozdravljam poteze agencija i tužilaštva. Zapravo oni koji su krivi trebaju da odgovaraju gdje god da rade, uprave, izvan uprave, one koji nisu krivi nek se ne sekiraju. Trojac iz Tuzle tereti se da je počinio krivično djelo zloupotrebe položaja i ovlaštenja. Ukoliko bude za bilo koga ispred uprave dokazano da je sudjelovao u počinjenju krivičnog djela, taj će snositi određenu odgovornost, a uprava će naravno postupati u skladu sa sljedećim koracima koji se očekuju. Naime, ukoliko sud Bosne i Hercegovine potvrdi ovu optužnicu, to znači suspenzija s radnog mjesta do okončanja cijelog postupka pred sudom. Optužnica je prosljeđena na potvrđivanje sudu BiH. Tužilaštvo je predložilo ispitivanje 13 svjedoka i vještaka.